Dragi prijatelji, dragi prijatelji, ja neću puno govoriti. Želim samo reći, imamo predsjednicu, dragi prijatelji. Napokon pamflet je prestao biti crven, postao je nacionalno svjestan, postaje domoljuban. To smo čekali. Dobro, to ćemo na jesen riješiti. Dragi prijatelji, nakon ove pobjede počinjemo vraćati ponos našoj hrvatskoj domovini. Počinjemo vraćati ponos našim braniteljima, vama i predsjedniku. Počinjemo vraćati stoljeća doktoru Franji Tuđmanu, dragi prijatelji. Prvi put se jedan fantastičan transparent 90. protiv Jugoslavije, danas protiv Jugoslavena. I niko nikad više neće, nikad više neće pocijenjivati, ponižavati ni branitelje, ni domovinski rat, ni doktora Tuđmana, ni sve naše vrijednosti. I mi ćemo se dragi prijatelji, ovo je velika pobjeda, ali na jesen slijedi naša pobjeda. Pobjeda u kojoj ćemo se, nakon kojoj ćemo se boriti za kvalitetan život svakog Hrvata, dosta iseljavanja hrvatskog čovjeka iz Hrvatske, dosta egzodusa u režiji novog komunizma u Hrvatskoj, dragi prijatelji. Prema tome, neka zaovijek živi naša domovina Hrvatska, naša jedina ljubav i smisao našeg života. Živjeli prijatelji! Ja bih vas molila za nekoliko minuta ponosne hrvatske šutnje. Za sve one branitelje koji su dali život za našu hrvatsku domovinu. Za našeg prvog hrvatskog predsjednika, doktora Franju Tuđmana. Za sve one koji su položili svoj život na oltar domovine. Molim vas nekoliko trenutaka šutnje. Neka im je vječna hvala i slava. Slava im! Slava im! Evo, dragi prijatelji, mi smo prije nekoliko trenutaka proslavili ovu pobjedu na predsjedničkim izborima. Ali kao što sam rekla, nije vrijeme za euforiju, vrijeme je za trezvenost. Mi moramo raditi, imamo toliko puno posla pred nama. I evo, ono što sam učinila, otišla sam iz hipocentra i došla sam među vas i ovo je moj prvi radni zadatak. Dakle, moj prvi radni zadatak, iako još ima oko mjesec dana do inauguracije, ja neću prestati raditi, počinjem večeras i radit ću kontinuirano, dok ne riješimo vaša prava. Dok ne riješimo prava svih obespravljenih i u Hrvatskoj i pripadnika HVO u Bosni i Hercegovini, jer mi smo jedan riješimo pitanje isto tako 318 tisuća nezaposlenih, 320 tisuća blokiranih, naših umirovljenika, mladih koji odlaze iz Hrvatske. Dragi prijatelji, nema mjesta. Idemo se proveseliti večeras, ali idemo odmah krenuti raditi. Idemo raditi za bolju Hrvatsku. Thank you.
provali. Razumijem vas, znam što želite i što tražite, prije svega poštovanje i domovinski rat kao temelje Hrvatske. Nikad taj domovinski rat neće zvati građanski ratom. To vam časno obećajem ovdje. Neću stati dok ne ispunimo vaša prava ovdje i vaše zahtjeve. Znam da vi nećete popuštati i nemojte mi popuštati. Borite se za vaša prava. Moje je dužno da se za njih izborim, ali ono što vam mogu reći je da neću stati niti sekunde u borbi za prava, za vas, za svakoga hrvatskog čovjeka, za svaku ženu, za svakoga u Hrvatskoj. Biću vaš glas, biću vaša predsjednica. To duboko obvezuje. Svjesna sam toga, ali sam i spremna posvetiti svoj život u potpunosti Hrvatskoj i vama. I to je ono što ću činiti u godinama koje su pred nama. Borit se za našu Hrvatsku, jer mi možemo, želimo i hoćemo bolje. Hrvatska će biti među najprosperitetnijim zemljama. Jer mi smo naši, mi znamo što želimo, svoje volimo, a tuđe poštujemo, ali samo je jedna Hrvatska, nema druge republike, nema novih temelja, temelji su i domovinski rat, vi ovdje i svi koji su dali život i zdravlje za Hrvatsku i naš narod koji se borio za ovu zemlju i zato idemo dalje, zajedno, za bolji život u boljoj Hrvatskoj. Hvala vam lijepo.